Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Na kanalu Umjetnost življenja družimo se od 2018. godine i vremenom broj pretplatnika i svih vas koji me pratite je rastao i ja sam vam na tome beskrajno zahvalna. Na ovom kanalu možete naći praktične savjete kako se nositi s narcisima, kako prevazići probleme i nedaće sa kojima se suočavate u odnosima sa narcisima i u odnosima sa ljudima iz Cluster B-a, na koji način se nositi sa činjenicom da ste u toksičnoj familiji, na koji način će se osloboditi svih ovih okova koje nam nametnu narcisi. Skraćeno i sublimirano, ovo je edukacijski kanal koji ako dovoljno duboko ispratite će vam dati sve smjernice potrebne za nositi se s narcisima, ali ono što držim najbitnijim za prevazići, za nadići i izdignuti se iznad problema sa ljudima iz Cluster B-a i sa narcisima i manipulatorima. Jer na taj način dolazite do punijeg, kvalitetnijeg i boljeg života. Naravno da ako ne uspijevate na ovom putu sami, možete sa mnom raditi. Način na koji ja pomažem ljudima je možda ponajviše kroz individualni rad, individualnu terapiju. Individualnu terapiju temeljim na egzistencijalnoj psihoterapiji, bihevioralnoj terapiji. Moj najrecentniji uzor je u biti Gabor Mate, zbog njegovog radikalnog i novog, jel, holističkog pristupa punog suosjećanja i držim da od tog čovjeka uistinu možemo puno naučiti pod tim utjecajem, a po uzoru na egzistencijalne psihoterapeute. Moj rad je zapravo prilagođen svakom klijentu, znači ne primjenjujem standardizirani pristup zato što držim da je svatko od nas unikatan i držim da smo svi mi mnogo više, jel, od sume svojih dijelova, tako da nas se ne može ni standardizirati. U individualnom radu se fokusiram na probleme i na uzroke problema, znači individualnim radom nastojimo naći uzroke problema, a kako bismo ih uklonili i kako se ti problemi ne bi ponavljali. Smatram mojom najvećom prednošću upravo činjenicu da i sama imam, nažalost ili na sreću, uistinu duboko iskustvo, duboko i osobno iskustvo sa ljudima iz Cluster B-a, što u partnerskim, što u poslovnim, a što u familijarnim odnosima, tako da u pravilu ono što čujem u individualnom radu nikada nije prvi put. Tome svjedoči i moj višegodišnji rad i brojni klijenti koji su se, zahvaljujući tom radu, transformirali i zapravo našli, stvorili sebi novi život i ponovno upoznali sebe. I osobno držim da je to fantastično. Meni velika sreća. Osim toga, autor sam brojnih edukacijskih programa, od kojih je možda najveći moj program Život bez narcisa, samo moj, i on je namijenjen ljudima koji su već u izlasku iz odnosa s narcisima, koji razumiju svu dinamiku odnosa, međutim, traže načina kako dati smisao svemu tomu i kako u potpunosti razumjeti cijelu dinamiku i sve što se dogodilo, a kako bi stvorili, kako bi našli slobodu života, znači bez tereta narcisa. Moji drugi edukacijski programi se bave problemima suovisnosti, kompleksnog PTSP-a, problemima granica, problemima emotivne pismenosti. Ove edukacijske programe vodim po grupama, tako da čitajte opis videa i pratite obavijesti na kanalu kada ide koja grupa. Za proljeće naravno ide
edukacija Život bez narcisa, samo moj, kao viši stupanj, a također pripremam novi program koji je sublimacija ovih bazičnih programa za niži stupanj, tako da za sve informacije možete se konzultirati na moje web stranici u opisu videa ili me kontaktirajte direktno putem maila. Evo, to je otprilike ono što možete očekivati ovdje, svakako se pretplatite, ako želite raditi sa mnom pošaljite mi mail i u svakom slučaju budite mi uvijek zdravo, dobro i veselo. Ćao!